načelnik rekao pregled aktivnih gradilišta ovaj čas. Prošli tjedan podsjetio bi da smo imali onu vijest o 100. koordinaciji radne skupine koju vodi zamjenica za škole i vrtiće i brojka dograđenih, novo izgrađenih, adaptiranih škola i vrtića u gradu Zagrebu i mislim da te brojke govore same za sebe. Dva gradilišta su otvorena prošli tjedan, osnovna škola Ježdovec i rekonstrukcija doma sportova ovdje na ovom naslovnom slajdu. A ja ću vas onda sprovesti i kroz sva ostala aktivna gradilišta ovaj čas u gradu. Grad ima taj oblik sjevero-istok, jugo-zapad, pa ga je malo nezgodno smjestiti na slajd, pa ću zoomirati pojedine njegove dijelove kako budem pričao o pojedinim temama. Prvo ću pričati o obnovi od potresa. Podsjetit ću da imamo 208 projekata obnove od potresa u gradu Zagrebu, kad govorimo o zgradama u gradskom portfelju, dakle to su škole, vrtići, bolnice, muzeji, zgrade gradske uprave, zgrade infrastrukture itd. itd. Ukupno 208 projekata, od kojih je završeno 178. 187, točno, krivo sam, da, 187. Preostalo je, dakle, 30-ak najkompliciranijih, a ovo je 10 koji su trenutno u tijeku. Dakle, evo, razni žanrovi, od razne vrste, dakle, od škola preko zdravstvenih ustanova koje sada se, da tako kažem, zalaufavaju, dolaze na red i isto tako nekih kulturnih institucija, umjetničkih paviljona, ustanova, Zagreb film i tako dalje. Fotografija Gornjogradske gimnazije, snimljena upravo jučer, koja pokazuje da su radovi pri kraju. To je, podsjećam, pojedinačno zaštićeno kulturno dobro koje je posebno zahtjevno za obnovu, budući da mora pomiriti kontradiktorne zahtjeve s jedne strane obnovu na takozvanu razinu 3, a s druge strane sačuvati sve vrijedne karakteristike pojedinačno zaštićeno kulturno dobro. Dakle, ta zgrada mora izgledati kao što je izgledala, ukratko rečeno, i upravo takve zgrade su ostale u ovom zadnjem dijelu obnove. U tijeku je i 16 kapitalnih investicija, dakle gradilišta novogradnji ili velikih dogradnji ili adaptacija, opet svih vrsta, od vrtića, škola, društveno-kulturni centar Paromlin je ovdje, sportska infrastruktura, dakle dom sportova, socijalna infrastruktura, mali dom itd. itd. Pogledajmo neke od njih. Prije svega gradilište Paromlin u našoj neposrednoj blizini, kao što vidite u punom je jeku, zaštita građevinske jame na mjestu kojeg će se dogoditi dvoetažna podzemna garaža i ovaj novi dio, sanacija starog dijela, uklanjanje ovih zgrada na južnom kraju kako bi se mogao urediti okoliš itd. itd. Dječji vrtić u Sesvetskom Kraljevcu, najveći vrtić u Zagrebu, sa 14 odgojno-obrazovnih skupine, 200-tinjak djece, je pri samom završetku i uskoro ćemo ga otvoriti. Isto tako, u poodmakloj fazi je i dječji vrtić Žitnjak, sa ova 4 zarotirana fragmenta jasličke, odnosno vrtičke jedinice koje obujmljuju ovaj atri. U blizini je i škola, osnovna škola Jakuševec, koja je također u završnoj fazi i dvorana u drugom planu. Jedan mali, ali vrlo važan projekt, isto kao i ova škola, nastao na mjestu stare ambulante, dakle uklonjena stara zgrada i gradi se nova. I tržnica, dugo očekivana tržnica Vrapče sa podzemnom garažom, snimljena ovdje sa jugozapada, isto je već u podmakloj fazi ovih grubih građevinskih radova. Jako puno radi se na rekonstrukciji prometnica i komunalne infrastrukture, isto tako i na rekonstrukciji tramvajske infrastrukture. Ovo je 30 istaknutih projekata, u tom smislu malo se sitno vidi, upravo zbog ovog smještaja na karti, ali dobit ćete ovaj fajl pa ćete moći detaljnije proučiti. Tu je važno reći da ističu se neki veliki i komplicirani radovi kao sanacija klizišta na ulici Pantovčak ili uklanjanje čak 14 hala na Gredelju kako bismo pripremili teren za nešto novo na prostoru Gredelja, a isto tako spomenuo bih i, to je ovo plavo, radove na Zetovoj, na tramvajskoj infrastrukturi među kojima se ističu rekonstrukcije dvaju takozvanih ispravljačkih stanica. To su stanice, uređaji koje reguliraju napon u mreži i na ovim dvijema ilustracijama koje slijede se vidi koje gravitacijsko područje te dvije
stanice pokrivaju. Ovo je ispravljačka stanica Daničićeva i vidimo ovo crtkana trasa koju pokriva ta stanica i isto tako ispravljačka stanica u Patačićkinoj ulici i dio trase koju ona pokriva. Čini mi se da ima 12, ako se ne varam, ispravljačkih stanica po gradu. Dakle, evo, samo da steknete ilustraciju o čemu se zapravo radi i što to znači. Plus toga, kao što je gradonačelnik spomenuo, radovi na infrastrukturi, vodovodnoj, dakle odvodnji i plinskoj infrastrukturi, ovo je 7 najistaknutijih, najdužih, najskupljih radova od njih 40 na infrastrukturi. Kad se to sve superponira, dobijemo, kao što je rečeno, više od 100 paralelnih radova vrijednih više stotina milijuna eura diljem grada i evo, mislim da uz sve ovo što je bilo rečeno prošli tjedan, zaista grad je jedno veliko gradilište i na svakom koraku možete vidjeti taj ogromni investicijski zamah koji je nastupio. Hvala.